Ma ne, mi smo razgovarali općenito o deblokadi prijenosa. Znači da se naprave iskoraci da praktično prijenos ne bude više problem u energetskom sektoru. Konkretno smo razgovarali sada o upravnom odboru, jer ministarsko vijeće je usvojilo ljude koji će biti u upravnom odboru i sad je jedan od problema pozicija predsjednika upravnog odbora i to je dogovor dva premijera i idući tjedan će se znati, najvjerojatnije će biti predstavnik iz Republike Srpske, pošto je generalni direktor iz federacije, tako da predsjednik upravnog odbora bude iz Republike Srpske. To je jedna tema. Druga tema je pokretanje investicija. Pošto još nema upravnog odbora, nema nove uprave, znači ne možemo donositi nove investicije, mora svu tu zakonsku proceduru proći. Međutim, investicije iz 2006. i 2007. godine su prošle svu proceduru, znači sve je usvojeno i sad se dva premijera praktično dogovorila slijedom ti odluka da po to idemo u realizaciju. A to se radi o opremi cirka nekih 20 miliona maraka, o građevinskim radovima, o izradi projekata, čitav niz ti trafostanica što treba krenuti u realizaciju. I praktično smo se to dogovorili i to idemo u narednom periodu u skladu sa zakonom o javnim nabavama da se raspišu natječaje, da se oprema ide u realizaciju i kupovinu. Druga stvar je natječaj za izvršne direktore. Treba da iziđe sutra ili prekosutra i dva premijera su se dogovarala o raspodjeli pozicije izvršnih direktora. Blizu su dogovora, tako da ćemo imati to uskoro. Sve u svemu, dva premijera su, odnosno ja kad govorim o premijerima, govorim o skupštini prijenosa, su napravili dogovor da se prijenos deblokira, da ide u redovnu proceduru posao u okviru elektroprijenosa. Druga stvar što je vrlo bitno, vi treba da znate da 2006. godine u prinosu radilo oko 1560 ljudi, sad radi oko 1100 ljudi. Znači oko 400 ljudi otišlo je u mirovinu. Starosna struktura sad u prinosu je preko 50 godina. Mi smo došli u poziciju da se nema ko penjati na stupove, nema ko raditi, ko održava trafostanice. Znači pod hitno ćemo morati dogovoriti se oko prijema ljudi. I normalno, u svemu ovome moram reći da je dogovor da se ispoštuje odnos kapitala, tako da niko se ne osjeća na neki način zakinut, oštećen ili bilo šta drugo. Kad je riječ o predsjedniku upravnog odbora, da li već sad možemo govoriti o imenima kandidata? I da li bi pa ako će biti iz Republike Srpske, tu je Baroš, Bjelica i Kecman. Sad vjerovatno će premijer i predsjednik skupštine odlučiti ko će biti, mislim to. Da, predsjednik upravnog odbora od ove trojice će jedan biti. Ja ne mogu govoriti, prejudicirati neke stvari dok se ne dogovore još.